Dragi gledatelji našeg prigorskog objektiva, dobar vam dan. U prvom današnjem prilogu pogledajte kako se u Križevcima obilježila 200. obljetnica rođenja Vatroslava Lisinskog. Ogranak Matice Hrvatske u Križevcima, glazbena škola Alberta Štrige Križevci i gradska knjižnica Franjo Marković Križevci održali su obilježavanje 200. obljetnice rođenja Vatroslava Lisinskog. U gradskoj knjižnici održano je predavanje Koliko poznajemo Lisinskog, predavačice Nade Bezić iz Hrvatskog glazbenog zavoda. Iza toga održano je otvorenje izložba knjiga i notnih zapisa autora Stjepana Sučića iz Matice Hrvatske. Danas smo posebno veseli mi u ogranku Matice Hrvatske u našoj glazbenoj školi Alberta Štrige i svakako u ovoj našoj prelijepoj novoj knjižnici, zahvaljujući velikom događaju kojeg ćemo obilježiti, a povod nam je 200. obljetnica rođenja velikoga Vatroslava Lisinskog, jednog od najvećih kompozitora 19. stoljeća, čije je ime itekako vezano s našim gradom. Za ovo svečano obilježavanje 200. obljetnice rođenja mi smo priredili, ja mislim, odličan program za naš grad, a to je prije svega predavanje gospođe Nade Bezić, knjižničarke i šefice velike arhivske građe koja se čuva u Hrvatskom glazbenom zavodu, i iza toga ćemo otvoriti ovu prelijepu izložbu koju smo postavili zahvaljujući našem počasnom građaninu, gospodinu Stjepanu Sučiću, koji je priredio ove lijepe knjige, a građu za samu izložbu posudili smo i iz naše gradske knjižnice Franjo Marković i iz privatne zbirke gospodina Sučića. Na večer, naravno, kruna djelo krasi, govoriti o kompozitoru, govoriti o njegovom velikom opusu, bez koncerta bilo bi sigurno ono suho, i mi ćemo to okruniti lijepim koncertom odličnih prvaka naše glazbene škole Alberta Štrige, koji će izvesti prekrasan jedan koncert Lisinskome u čast. Prigodnim programom obilježen je Dan škole Centra za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju Križevci. Pogledajmo što su nam pripremili učenici te škole. U petak 17. svibnja Centar za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju Križevci uz priredbu polaznika proslavio je Dan centra. Okupljene polaznike, roditelje, nastavnike i goste na početku je pozdravila ravnateljica Centra za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju Mihaela Brkić. Pojasnila nam je kako će obilježiti dan svoje škole, te što znači priredba koju su pripremili za sve posjetitelje. Danas je za nas jako svečani dan, jer je danas dan Centra za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju Križevci, koje smo odlučili obilježiti u ovako svečanom tonu, tako da smo pripremili jednu priredbu kojom se zapravo proteže pitanje našeg svakodnevnog života u školi od prvih dana dolaska u vrtić, pa onda prvih prijateljstava, suradnje, učenja, usvajanja kulturno-higijenskih navika, brige o sebi, druženja, prvih ljubavi i naravno prvih slomljenih srca. Thank you.
ovakve priredbe koje priprema Centar za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju u Križevci uvijek dolaze i bivši učenici škole, te bivši zaposlenici, pa je to posebna prigoda za druženje. Uvijek mi je veliko zadovoljstvo kada vidim da se na našoj priredbi okupljaju naši učenici, odnosno bivši učenici, jel? Ali nisu nas zaboravili, dolaze i uvijek se vesele s nama i obilježavaju ovaj dan. Okupljaju se roditelji u velikom broju. Čestitke povodom dana centra uputio je pročelnik Upravnog odjela za odgoj, obrazovanje, kulturu, sport, socijalnu skrb, nacionalne manjine i turizam Sandro Novosel i tom prilikom najavio radosnu vijest. Čestitam mojoj ravnateljici što je uspješno izdržala prvu školsku godinu svojeg rane djelovanja. To veselimo što su i ove godine znači da je statik postignuti kako na natjecanjima sportskih, tako na svim drugim natjecanjima na kojima su sudjelovali učenici slobodno mogu reći našeg centra, naše škole. Evo, 15 godina je, zapravo 16 godina iza nas, a mislim da to zavrijeđuje jedan jako veliki poklon. Ne znam smijem li otkriti u kako se poklonno radi, ali da kako, kroz vjerojatno nekoliko dana, vi ćete, nadam se, sunčane dane dočekati u novom kombiju. Evo. Prije 100 godina iz Beča su u Zagreb stigle kosti Frana Krsta Frankopana i Petra Zrinskog. Tom prigodom održano je predavanje i predstavljanje knjige. Zavod za znanstveno-istraživački umjetnički rad HAZU u Križevcima, grad Križevci, ogranak Matice Hrvatske u Križevcima, Družba braća Hrvatskog zmaja i gradska knjižnica Franjo Marković Križevci obilježili su 100. godišnicu prijenosa kostiju hrvatskih mučenika iz Bečkog Novigrada u Zagrebačku prvostolnicu. U okviru svečanosti predstavljena je monografija Zrinski i Frankopani, 100 godina od povratka u domovinu. Program se održava u okviru festivala povijesti Clio Fest, a održan je u multimedijskoj dvorani gradske knjižnice Franjo Marković. Znači, danas predstavljamo knjigu Zrinski i Frankopani koja je napravljena ove godine i objavljena je u povodu 100 godišnjice prijenosa kostiju Petra Zrinskog i Frane Krste Frankopana iz Wiener Neustadta, odnosno Bečkog Novigrada ili Bečkoga Novog mjesta, gdje je nakon završetka Prvog svjetskog rata odlučeno da se te njihovi posmrtni ostaci prenesu iz njihovog privremenog počivališta gdje su bili pokopani nakon njihovog pogubljenja 1671. godine i da se oni vrate u njihovu domovinu, to jest Hrvatsku. Knjiga je predviđena za sve generacije, a cilj je približiti povijest svojim čitateljima, prikazati tko su Petar Zrinski i Fran Krsto Frankopan. Knjiga je napravljena tako da ju je lako razumjeti, pa je između ostalog puna ilustracija. Isto tako, u knjizi je i dnevnik voditelja prijenosa kostiju iz Beča u Zagreb, gdje je pojašnjen proces iz dana u dan. I onda je odlučeno da se napiše jedan pregled povijesti općenito Zrinskih i Frankopana i da se u knjizi daju osnovne informacije tko su ti ljudi koji su poginuli, odnosno bili pogubljeni 1671. godine. To su bili Petar Zrinski i Fran Krsto Frankopan, u kojima također ovdje piše. Isto tako, čitateljima je dosta važno razumjeti i to da se jednostavno mora shvatiti kontekst tadašnjeg vremena, znači to je kraj 17. stoljeća, i čitav taj proces, neki to nazivaju urota, neki zavjera, neki otpor Habsburškom apsolutizmu, dakle da se to jednostavno isto u tekstu knjige također objasni, što je objašnjeno.
Međunarodni dan muzeja obilježio se ovog tjedna u Križevcima. Što su nam sve pripremili kustosi Gradskog muzeja, pogledajmo u nastavku. Gradski muzej Križevci i likovna galerija otvorili su svoja vrata i dvorišta svim građanima i posjetiteljima kako bi zajedno obilježili Međunarodni dan muzeja 2019. uz ovogodišnju temu Muzeji kao središta kulture, budućnost tradicije. Uz trenutnu izložbu Hrvoja Marka Peruzovića pod nazivom Drvo šuma u likovnoj galeriji koja svojim konceptom odgovara ovogodišnjoj temi Međunarodnog dana muzeja, kustovski tim muzeja izdvojio je predmeta iz muzejskih zbirki koji se nadovezuju na temu izložbe. Kako bi obilježili Međunarodni dan muzeja, kustovski tim Križevačkog gradskog muzeja je odlučio iz svojih zbirki izvaditi predmete koji neki su nam u stalnu postavu, a neki nisu, većina nije. Dakle, predstavljamo, integrirali smo zapravo predmete u ovu izložbu koju sam spomenula ranije iz arheološke zbirke, gdje imamo predmete za obradu drveta iz sredine 20. stoljeća, odnosno iz neolita, eneolita i iz sredine 20. stoljeća. A također imamo malu izložbu Franje Wilhelma, zapravo radi se o linorezima koji predstavljaju stolare iz 1953. godine. Teja Hatadi nova je ravnateljica Gradskog muzeja Križevci i samim time ima nove ideje oko kulturnih događanja u našem gradu. Jedna od ideja je povezati muzej sa svim obrazovnim institucijama u gradu i šire, kako bi mogli zajednički formirati programe gdje bi u konačnici mogli sudjelovati građani. Plan muzeja je uključiti sve građane u aktivno sudjelovanje i kreiranje programa, kako bi izradili izložbe, događaje i manifestacije koje bi privukle što veći broj posjetitelja. Od ove godine kustovski tim će pripremati programe za sljedeću godinu, koji će biti zapravo produkti našeg muzeja. Dakle, surađivat ćemo sa vanjskim suradnicima, posebno Križevčanima koji se bave kulturom, koji sudjeluju u životu, odnosno kulturnom životu grada. Projekti bi trebali biti multidisciplinarni kako bi uključili što više publike da se aktivno uključi. 23. svibnja otvara se izložba Sveci i blaženici, pa iz muzeja pozivaju sve građane na izložbu. Također, pozivaju se građani da svakodnevno posjete Gradski muzej Križevci i upoznaju se sa povijesti grada u kojem žive. Svakodnevno u prijepodnevnim satima imamo vodstva, to jest posjeti muzejima koje su organizirane, pa pozivamo publiku da se zapravo javi koji dan ranije da se rezervira vodstvo kako bi naši kustosi ih mogli provesti kroz cijeli postav muzeja, gdje će vam reći apsolutno sve o povijesti Križevaca, o iskapinama na kojima rade, na predmetima koje sakupljaju i o poznatim Križevčanima. Međunarodni dan obitelji treću se godinu za redom obilježava u Križevcima. Udruga Vrtuljak organizator je tog događaja, a održale su se razne igre za djecu i roditelje. Udruga Vrtuljak osnovana je 2015. godine s ciljem promocije važnosti obitelji, zdravog razvoja djece i mladih, pružanja stručne pomoći u pitanjima odgoja, obrazovanja i razvoja te aktivnosti za djecu, mlade i obitelji, kako bi što kvalitetnije proveli slobodno vrijeme. Treću godinu zaredom za križevačke obitelji pripremaju igre i druženje povodom Međunarodnog dana obitelji. Dobar odaziv roditelja s djecom govori o tome kako rade dobar posao, a svake godine obogaćuju program raznim igrama. Nama je bila zapravo želja od prvog obilježavanja tog dana da to postane tradicija u našem gradu. Prvo smo započeli, nekako smo išli krenuti vidjeti kako će to izgledati, malo sa strahom. Nismo znali hoće li se ljudi odazvati, vidjeti, ali evo i prve godine se već skupio dobar broj ljudi. Druge godine smo to već malo doveli na jednu drugu razinu uz malo osmišljeniji program gdje smo uključili da i igre baš za roditelje i djecu gdje su se oni zajedno i natjecali i družili i sve i organizirali smo kutiće gdje su se oni mogli, nekako je to bilo strukturiranje u toj drugoj godini i sad smo samo u biti nadogradili sadržaj i ove treće godine. U
udruzi Vrtuljak rade psiholog, logoped, edukacijski rehabilitator, psihoterapeut, pedagog senzorne integracije i pedagog. Kroz obiteljsko savjetovalište rade i sa stručnjacima kroz predavanja i edukacije za odgojitelje, učitelje, nastavnike, stručne suradnike, medicinske sestre i pedijatre. Na svakom njihovom skupu, druženju ili manifestaciji skupi se velik broj roditelja i djece, što im je velik poticaj za daljnji rad. Pa evo, ja moram stvarno primijetiti da gdje god dođemo i što god radimo da nas jako dobro prihvaćaju i da imamo jako dobar odaziv. Nekako uvijek krenemo stidljivo, ali na kraju ispadne baš dobro i to nam je zapravo velika zahvala i potvrda da to što radimo je dobro i da roditelji ali i djeca prepoznaju. Tako da, evo, i danas nam se ovdje okupilo jako puno dječice i roditelja i opet jedan pokazatelj da je to dobar program, da je dobra ideja i da samo trebamo nastaviti još malo ovoga nadograditi to. Obilježavanje Međunarodnog dana obitelji samo je jedan u nizu događaja koji održe u godini. Rade individualno ili u grupama, pa će tako rad s djecom uključiti ranu intervenciju, poticanje učenja školske djece, senzomotoričke radionice, pripreme za školu i ljetne igraonice za djecu sa višestrukim teškoćama. Za mlade organiziraju radionice za poticanje emocionalne inteligencije i pružanja pomoći u učenju, dok će za roditelje biti organizirane radionice, grupe podrške, tečaj za trudnice, škola za roditelje te predavanja i edukacije. Pa planovi za dalje u principu je razvijati ono što radimo i dalje. Radimo znači sa svima, radimo sa dječicom od vrtićke dobi i mlađe, s roditeljima ali i s mladima. Nama je isto važno istaknuti taj rad sa srednjoškolcima i mladima, što je isto tako kroz neke projekte i aktivnosti. I u principu mi sve što napravimo nekako vidimo hoće li biti, je li dobro i onda to samo se trudimo dalje. Znači radimo individualno, radimo grupno, radimo radionice, događanja gdje predstavljamo i sebe i naš rad i drago nam je da ljudi to prepoznaju i da nam se svakodnevno javljaju u velikom dosta broju. Bravo! Ne mama, da sam tu. I ovoga je tjedna naš križevački pjesnik i pisac Josip Petrilić Pjer pripremio priču za djecu. Pogledajmo ovo tjedno izdanje s Pjerom u priču. Djeco, dobra večer s Pjerom u priču. Prigorsko sunce, Križevci, grade, moj si, u meni si. Sladak kao kocka šećera u ustima, dugo te osjećam i uvijek te želim. Noć, noć, s vama moć. I bilo je to sve u ovoj tjednoj emisiji. Dragi gledatelji našeg križevačkog objektiva, vidimo se sljedeće nedjelje u 18 sati. Do tada, lijepi pozdrav!